godine prošle od najiščekivanije borbe u povijesti MMA-a na Balkanu. U kavezu FNC-a, najbolje organizacije u jugoistočnoj Europi, Paso psihopat Bakočević pretrpio je puknuće kvadricepsa desne noge za koju pobjednik Francisco Croata Barrio kaže da je odmjena pa ga je poslao bez pajanja. Od tada nestaju optužbe i suvijesti. Nam dide, pripremi helikopter. Прошел я.